Grad svaki dan kosi, znači kosi se i subotom i nedjeljom i praznicima, upravo zato da bi se nadoknadilo ona situacija sa lošim vremenom kad se nije kosio. Međutim, ono što trebate isto tako znati, da na jako puno mjesta kad građani nam kažu ovo je i dalje nepokošeno, ne radi se o javnim površinama. Znači, često je riječ o privatnim površinama koje su od privatnih objekata koje imaju na svojoj parceli nekakve zelene površine ispred svojih poslovnih ili stambenih zgrada itd. Tako da i to isto tako, a da ne govorimo o nekim potezima u željezničku prugu koji su opet u vlasništvu državnih poduzeća i tako dalje. Koliko kapacitetima posljedica grad upravlja? Koliko grad ima posljedica zapravo da bi posljedica? Pa ne mogu znati napamet koliko ima posljedica, ali ono što mogu reći, što sam već više puta govorio, da ima posljedice takve koje ne mogu operirati po vrlo kišnom vremenu, niti sa vlažnom travom i to do sada nije bio problem. Mislim, mi smo prošle godine isto upravljali ovim gradom. Ali nije prošle godine bila ovakva količina padaline kakva je bila u svibnju. Jel prošle godine bilo problema sa tim voznim parkom? Nije. Ove godine jest, zato što je bila takva količina padalina i sad možemo reći, ok, možda će to više biti, se više nikad neće ponoviti, ali ja nažalost, zbog klimatskih promjena, vjerujem da će se takvi ekstremni uvjeti još više događati i zato smo pokrenuli javnu nabavu koja je završila i uskoro, čini mi se, u sljedećem mjesecu trebali doći 7 takvih kosilica sa kabinama i tako dalje koje mogu kositi po kišnom vremenu, čime ćemo i taj dio riješiti u budućnosti ukoliko se to ponovi. A robotske kosilice, to smisli? Robotske kosilice, ne znam, ajde mislim na daljinske kosilice, postoji ih nekoliko, čini mi se, u Zrinjevcu, tako da... To je nešto što već ima ili je to novo? Mislim da je to nešto čak što već ima, ali možemo to provjeriti. Mislim da će Zrinjevac bolje odgovoriti, pa ne mogu valjda ja znati svaku posljedicu u gradu, kako izgleda i koliko ima. Dođe ovdje na konferenciju za medije i pitate me što god vam padne na pamet, sad bi to trebao izgledati, znate. Valjda je dovoljno i ovo što moram surfati između 20 različitih tema, a neko ministar koji se može držati svog područja. Ja moram vam odgovarati oko svake teme iz bilo kojeg područja. Ali